Tribina ispunjena do posljednjeg mjesta već i prije početka dvoboja potvrdila je veliko zanimanje nogometne javnosti za ovu utakmicu. Sloga je htjela već na Elasu potvrditi ulazak u viši rang kako ne bi morala čekati rezultat zadnjeg kola. Amater je pak također htio izbjeći situaciju da mu prolaz ovisi o gostovanju u Sikirevcima. Međutim, uslijedio je rani šok. Bojan Bokan nanizao je u slalomu dvojicu domaćih igrača i lijepo pogodio za vodstvo već u 5. minuti. Nakon toga Amater preuzima terensku inicijativu i u 20. minuti vraća se rezultatski u igru. Lovrek je ubacio, Geiger spustio glavom, a u kaznenom prostoru Sloge dobro se snašao Josip Opačak za 1-1. U drugom dijelu Amater ne uspijeva konkretizirati veći posjed, a gosti ponovno koriste svoje prilike. U 70. minuti Bruno Menegoni opalio je iz velike udaljenosti. Branić Bekim promijenio je putanju lopte, a niti vratar Kovačević nije najbolje postavljen, pa je završila u njegovoj mreži za 2-1 Sloge. Rezultat kojeg do kraja domaći nisu uspjeli promijeniti. Pa da, iskoristili smo svoje prilike, nije baš bilo pregršt, ali koncentracija u samoj toj završnici bila ipak na našoj strani. Amater imao svoje šanse, sjajna ekipa, odlično su dečki igrali fair, korektno. Čestitam im i puno želim sreće protiv Sikirevaca da se oni plasiraju skupa s nama. Imali ste u ovoj utakmici sličnu situaciju, poveli, primali gol, a onda pokazivali karakter i vraćali se. Da, to je taj karakter koji nas prati tokom cijele sezone. To se ponavlja kroz prvenstvo i kroz skup i kroz ove kvalifikacije. Stvarno, dečki odrađuju sve što im je trener rekao, 100% daju od sebe i to nas je nagradilo na kraju i dalo nam plasman u prvu županijsku. Ja bih prije svega čestitao obje ekipe, zaista i domaćinu na fer i korektnoj borbi. Naši dečki su zaista dali sve od sebe i već se vidjelo prvo poluvreme da smo stabilnija ekipa i tako smo se dogovorili da čekamo i vrebamo tu svoju priliku. Nismo se došli ovdje braniti, naprotiv, htjeli smo zabiti gol 2 koji nam otvara put u prvu županijsku ligu. I to smo uspjeli. Ja zaista ovog trenutka čestitam svojim momcima koji su ostavili srce na terenu. Ne može se reći da i kod Amatera nije bilo želje i htjenja, ali nedostajalo je kreativnosti kako bi se terenska inicijativa pretvorila u prilike i golove. Naivno smo dobili gol prvi, stvarno. A šta je tu je, borili smo se, ništa, moramo skup glave i ići tamo u Sikirevce napraviti što bolji rezultat i to je to. Imali smo inicijativu, pogotovo prvo poluvrijeme, oni su pali malo sa snagom, ali eto, oni su zabili, mi nismo i šta je tu. Čestitao bih gostima na zasluženoj pobjedi u jednom stvarno krasnom ambijentu. Mi smo imali terensku inicijativu, međutim dosta je danas bilo igrača koji nisu ni bili raspoloženi, nisu bili na nivou i protivnik je nažalost sa 3 šuta na gol, od koja su 2 zabili. Bio je to šok za nas, odmah u prvim minutama su zabili gol, tako da je ono poljuljio nas i mislim da malo smo se digli nakon zabijenog gola, međutim poslije jednostavno nismo povezali. Kažem, igrači koji su trebali biti glavni nosioci su pali u svemu tome, tako kažem, dosta loših pojedinaca i zaslužena pobjeda gostiju. Pobjeda koju su gosti bučno proslavili na Elasu jer Sloga je sada sigurni putnik u prvu županijsku nogometnu ligu. Amater će svoju priliku tražiti u Sikirevcima gdje će dvoboj sa istoimenim domaćinom izravno odlučiti o drugom putniku.